Ovo je crkva Svetog Marka u Karinu iz 12. stoljeća. Prelijepa građevina. Za ne vjerovati je da Srpska pravoslavna crkva svojata. Ne samo da svojata, nego se upisala u zemljišne knjige kao vlasnik. A naša zlatna ili pozlaćena ministrica od Plenkovića to prepustila Srpskoj pravoslavnoj crkvi i financira sa 30.000 eura godišnje za obnovu. To znači da to obnavlja Srpska pravoslavna crkva, a ne naši konzervatori. A nedavno je bila emisija u Banja Luci upravo o ovom objektu iz 12. stoljeća i hvale se da oni to obnavljaju, iako mi znamo da je to naša baština, naša ostavština. Sad se pitam, gdje su naši konzervatori, gdje je naše ministarstvo, gdje je naša akademska zajednica, gdje je naša Matica Hrvatska i tko je u krajnjem slučaju ovo sve zanemarija. To je prosto za ne vjerovati. I koliko vidim ovdje, bez nadzora naše staro hrvatsko groblje se otvara i prekopava bez našeg nadzora i bez našeg odobrenja. Pa to je ljudi za ne vjerovati. Ali samo da znate da još ima ljudi koji vode računa o tome, hrvatski domoljuba, i da neće to baš tako završiti.